8, ali oni imaju prednost. Lijep prodor. Promašio je. Velić. Prolazi Velić, lijepo. Mirzaver. Vremena i prostora, Velić. Pogodio, ali evo sada lijep prodor. Mirzaveri, Velić. Će vrijeme za napad. Josipović. Četvrti poen ili lijepo. Sjajna lopta za Begića. Lagani. Josipović. Velić, novi pokušaj za tri. Evo trojke. Sada radi domać, ipak Velić stiže do lopte, drugo promašuje. Blizović se bori, dolazi do lopte. Velić, lijepo. Sica Velić. Bori se Čurevac na kraju lopta. Velić, ponovo Begić, za tri poena pokušava i pogađa. Za tri poena pokušava, pogađa Velić. Dvije petnaeske. Evo sada trojka.
pogađa. Vešimović, lijepo. Egić za Belića. Pogađa trojku, Mežnjak. Gubi loptu, dobra odbrana. Arfagića, nova skrnjena lopta, Belić pokušava sam, sjajno za... U noge, Vešinoviću koji ga je na kraju nadmudrio, Palavra za tri, evo Palavre. Aslanagić traži loptu, Velić, Čurevac za tri pojena, pogađa Hajić. Jovalio na naredno protiv Bratunca sa dvije pobjede, kakav bi se vratio u igru za Ligu 6. Lijepo prolazi, pogađa Belić. Sam je on, Frizović. Begić, Belić. Palavra. Pogađa Ževčan. Velić, sjajno za Josipovića. Velić, pogađa Velić, koji će biti priznati meč. Velić, novi pokušaj za tri, ovaj put Velića, 52-43, najveća prednost Kaknja, nova greška Jovovića, kontranapad Kaknja, Mufrizović, Velić, Josipović, bravo! Pojačao igru u odbrani, a o napadu da ne govorimo, Arsanagić, Velić pokušava novu trojku, ulazi ova trojka!
Velić smiruje sada. Mirza Velić za tri poena će pokušati pogoditi. Velić za tri poena pogađa. Velić. Arsalagić je sam. Pogađa trojku. Mešinović. Velić. Lijepo za Mešinovića. Bravo. Iznad Velić Mešinović.